Iz domaće pop scene. S domaće pop i rock scene. Poštovani slušatelji, dobar dan i srdačan pozdrav i ovoga petka na početku našeg novog ovotjednog susreta u emisiji iz domaće pop i rock scene. Ovo je ujedno i naša 500. emisija, a druženja pod nazivom S domaće pop i rock scene započeli smo početkom listopada 2012. godine, a Igor Jurilj donosi nam priču o mladoj kantautorici Vilhelmini Agnes koja će krajem mjeseca objaviti drugi album. S domaće pop i rock scene. Kada kažemo da nam mladima svijet ostaje, u današnje smo neobično vrijeme velikih promjena u društvu prema stavovima mladih često skeptični, no treba im itekako vjerovati i dati priliku. Naša emisija jednog je wunderkinda spazila. Ime joj je Vilhelmina Agnes, a ima svega 17 godina. Vilhelmina je nevjerovatna glazbenica, čiji je novi konceptualni projekt prvi istražio naš Igor Jurilj, koji je u nju položio velike nade još prije 2 godine. Poslušajte kako ih je opravdala novim albumom koji neće ostati nezamijećen. Nije pristojno na radiju moliti za pažnju, ali doista molimo za sljedeće ime s domaće pop i rock scene. Vilhelmina Agnes, upitničko ime Zagrepčanke Ines Turšić. Ima 17 godina, a prvi put nam se u emisiji našla s 15 u izvještaju iz Kseta. Ondje je 2022. debitirala kao jedna od mladih nada na festivalu Snimi ovo i apsolutno je potvrdila očekivanja posljednjeg stada svježe objavljenim prvijencem State of Mind. Običali smo tada sebi, vama i njoj pratiti njezin rad, jer na sceni ovakvih talentiranih pojava doista nema. A znate da pratimo lakom i uhom sve što se na njoj stvara. Obećanje ispunjavamo kao i ona naše očekivanja. Prošloga se vikenda mlada pjevačica, autorica i multiinstrumentalistica oglasila dvojezičnim singlom Sami Roll. I tek ovdje kreće današnja nevjerojatna rock priča mlade generacije, a ponosno ju predstavljamo prvi. Vilhelmina prvim singlom predstavlja drugi studijski album The Children of the King Ernest the Shameless, ili prevedeno Djeca kralja Ernesta Besramnog. I ovaj je album konceptualan kao i prvijena State of Mind objavljen 2022. godine. Prati 8 braće sestara, 4 brata i 4 sestre točnije. Njihove živote, karaktere i životne odluke. Svaka je pjesma posvećena jednom od njih, a nosi njihova imena. Svako dijete besramnog kralja ima velike mane, probleme i poteškoće s kojima se nose, neki bolje, neki lošije. I upravo ti njihovi demoni Vilhelmini su bili nadahnuće za pisanje tekstova. Ovi su fiktivni likovi, alegorije svevremenskih, ali tek posljednjih godina adresiranih problema pojedinca i društva s duševnim stanjem. Pa dok sam razvijala ideju i koncept, a baš sam htjela da mi drugi album bude konceptualni, razmišljala sam o nekom pojmu da obuhvati svu braću i sestre. Tako da je pojam Shameless došao relativno slučajno jer se baš tako poklapalo sa riječima, to jest sa imenima pjesama, a i htjela sam naglasiti činjenicu koliko se zapravo bez stida ne govori o tim po meni velikim problemima i trebali bi šutnju o takvim temama smatrati vrlo sramotnom, no mi to tako ne shvaćamo. Našu smo u današnju sugovornicu pitali kako ona kao mlada glazbenica, ali i osoba pojma ulogu umjetnosti, posebno glazbe u suzbijanju tabua. Kako promatra početak dijaloga o temama poput mentalnog zdravlja, obiteljskih odnosa i osobnog karaktera. Umjetnost vidim kao najbolji medij za suzbijanje takvih tabua, zapravo zato što je glazba nešto što po meni najbolje dopire do naše podsvijesti i tamo i ostaje, htjeli mi to ili ne. Umjetnosti postoji zato da propitkujemo pod navodnicima ovozemaljske stvari i stvorena je upravo iz ljudske nemoći da prostim jezikom iskomuniciraju o takvim stvarima. Naprimjer, osobni identitet i mentalno zdravlje, po meni stvari o kojima se možda malo više sada govori,
ali smatram da se i dalje ne govori na pravi način i možda je zaista umjetnost nešto što bi možda to moglo promijeniti. A znamo da će neki među vama, kao i mi sami, pitati se je li neugodan pridjev Shameless dijelom nadahnuti hit serijom istog imena, a koja prati mnogobrojnu, disfunkcionalnu obitelj. Želim znati smijeh. Ne, nije inspiriran serijom Shameless, iako, eto, kako se stvari lijepo poklapaju zapravo. No, svakako mogu preporučiti slušateljima da ako im nešto u pjesama ne bude jasno ili će možda htjeti još neku dublju poruku iščitati ili nešto, pogledaju koju epizodu serije kao dodatni prilog za one koji žele znati više. Koliko bedljeva ima od nosa do stropa, zašto svi nisu više kao ja? Wilhelmina je sa svojih 17 godina vrlo glazbeno zrela i ukorijenjena u klasičnoj rock tradiciji. U njezinom se izričaju čuje prizvuk jeka bluza, glam roka, protkanog razrađenim instrumentima, harmonijama i melodijama koje prizivaju Doorse, Bovija, PJ Harvey, Patti Smith i Florence and the Machine. Neobičan je to pristup za pripadnicu mlađe generacije koja je priklonjena puno jednostavnijem, lakonotnom sadržaju koji je prije svega u službi zabave, no ne i kod nje. Apsolutno obožavam Doorse i Bovija. Mislim da bez Bovija čak ni ne bi išla u ovom smjeru u kojem sad idem. On je po meni odgovoran za sliku muzičke scene 20. stoljeća, a sa PJ Harvey su me isto dosta uspoređivali, pa tako i s Florence. Gotovo sve stilove roka obožavam jer u njima vidim jednostavno tu težinu i osjećaj, što mi je zapravo i najvažnije u glazbi. Doslovno tu glazbu i filmsku glazbu smatram životom. A što se tiče glazbe koja prati moja generacija, a evo bit ću potpuno iskrena, naše ne pratim uopće, a strano samo ponešto i vrlo rijetko. Jer jednostavno ne znam, nema mi taj osjećaj, tu strast i energiju koju ja tražim u glazbi. Jer kod mene su uvijek najstrimanije pjesme za koje onak malo tko do niko od mojih godišnjaka zna. I eto, čuli ste elokventan i analitičan pogled na starije žanrove, kao i nesvakidašnji manjak interesa za moderne produkcije. Može to dobrim dijelom i rezultat Wilhelminina glazbenog obrazovanja. Primjerno je violinistica, ali osim što violinu upotpunjuje snažnim vokalom velike kontrole. Na popisu zasluga na dolazećem albumu potpisuje brojne druge instrumente. Tako nas svakako može i podsjetiti na scenskog wunderkinda, njezina starijeg muškog pandana Lea Beslača. 9 godina sviram violinu u glazbenom učilištu Eli Bašić. Klavir imam obligatno također u sklopu škole. Gitaru sam prvo išla na neki kratki tečaj, a dalje sam sama sve radila, dok sam bas gitaru naučila potpuno sama. Kantautori su glazbenici čija umjetnost proizlazi iz dubokog istraživanja životnih iskustava. Njihova glazba ističe se po autentičnosti i osobnosti, budući da često koriste vlastite životne priče kako bi stvorili konceptualno povezane pjesme. Fokusiraju se na tekstualnu dimenziju glazbe, pridajući veliku važnost riječima kako bi prenijeli svoje misli i emocije na publiku. Preferiraju akustične instrumente, poput klavira ili gitare, stvarajući intimno ozračje koje naglašavaju snagu riječi. Kantautori često izvode vlastite pjesme, stvarajući tako iskrenu vezu s publikom i ističući emotivnu dubinu svog stvaralaštva. Njihov izričaj često pogoni neki oblik društvene angažiranosti. Nezavisnost u procesu stvaranja glazbe doprinosi jedinstvenom zvuku i pristupu kantautora, čineći ih posebnim i autentičnim u glazbenom krajoliku. Iako se predstavlja zajedno s bendom, kako studijski, tako i uživo, Wilhelmina zadovoljava sve ove kriterije kantautorstva. Kao kantatoricu ju mi vidimo u budućnosti, no evo što ona nama sama kaže o toj ideji. Pa prije se vidim kao solo kantautoricu, jer više volim rad s pratećim glazbenicima nego s bendom kao takvim, jer prema bendu, postoje neke obveze, a prateći glazbenici su uvijek puno fleksibilniji. Na jednoj svirki ih možeš imati 5, a na drugoj 12. A i ja volim raditi s mladima, a već sam se dosta osvjedočila koliko je teško naći nekog do otprilike, na primjer, 25 godina, tko će shvatiti moj bend i moj rad toliko ozbiljno koliko ga shvaćam ja. Naravno, niko nikad neće shvatiti tvoj rad toliko kao što ga shvaćaš ti. No, pratići glazbenike se stvarno dao naći i evo, do sad mogu reći da mi je stvarno uspjevalo. Hard on the road.
Njezin album, iznesen u maniri glam rocka, odiše teatralnošću, pa tako prepoznajemo snažnu dozu performativnosti, dramaturgiju specifičnu i za rock kazalište. Vrlo je to neobično vremenu jednostavnije glazbene produkcije, posebice kod mlađe generacije. Najviše kada govorimo o dolasku do publike. Graditi svoju atipičnu priču u vrijeme koje diktiraju lagani i zabavni sadržaj vrlo je hrabro, s obzirom da ima detaljno razrađen narativ. Zanima nas i kako namjerava predstaviti svoj konceptualni album The Children of the King Ernest the Shameless. Pa ovako, što se tiče predstavljanja albuma, razmišljala sam o malom glazbenom teatru. Prikazati glazbu malo slikovitije, vjerojatno nekim aktovima, što je bilo definitivno zanimljivo s obzirom da skoro svi glumci iz spota za pjesmu See Me All sviraju sa mnom. No, ne bi čak puno o tome pričala, bi možda htjela da malo ostane i tajna, to jest iznenađenje. U svakom slučaju, nadam se zanimljivome putu na koji će mene, a i slušatelje ovaj album odvesti. I evo, nepotrebno je skrivati oduševljenje mladom osobom posve uronjenom u glazbu, i to vrlo složenu strukturom, a s teksturom staroga i grandioznoga. Drugi album Wilhelmine Agnes, The Children of the King Ernest the Shameless, dolazi 30. siječnja, kao metafora duševnog stanja suvremenog društva. Kroz 4 braće i 4 sestre, djecu besramnog kralja, Wilhelmina se hvata u koštac s aktualnim temama, ali na stilski, arhaični način. Pomalo šekspirijanski, mogli bismo zaključiti. I dok čekamo glazbene vinjete 8 oštećene djece, prepuštamo vas pjesmi Summer All, 3-minutnom portretu besramne dinastije. Domaće pop i rock scene.